Na završnici su nastupile po dvije prvoplasirane momčadi iz grupa Dubrovnik Župa Dubrovačka Konavle, Doline Neretve i pobjednik grupe Kurčula. Na kraju sezone peto mjesto pripalo je Jadranu iz Ploča, četvrto Zmaju iz Blata, a treće malim nogometašima iz ONK Metković. U finalu ovogodišnjeg natjecanja Du Talent je ostvario pobjedu protiv Župe Dubrovačke rezultatom 7-1. Pa evo, jedan lijepi, još jedan lijepi uspjeh za našu školu nogometa. Čestitam mojim igračima koji su stvarno danas dali sve od sebe, ko što i daju cijelu sezonu, svaki trening i svaku utakmicu. I evo, veliko veselje za nas i za našu školu nogometa. Pa slušajte, prvo želim čestitati Du Talentu na zasluženoj pobjedi u finalu. Cijele godine se mi oni. Danas smo imali treća utakmica, vjerojatno smo se iscrpili malo. I zaslužena pobjeda. Možda je prevelik rezultat, ali što tiče nas kao Župe, cilj je vaša završnica, pa tu je sve moguće. Evo, danas je pobjedio bolji i čestitamo protivnik. Instruktor Županijskog nogometnog saveza i povjerenik natjecanja Složni, kako je liga odigrana na vrlo visokom nivou. Mogu reći 99% po rasporedu. Čak smo imali jednu izvanrednu okolnost, tako smo bili dogovorili na početku, pogotovo u ovoj grupi Dubrovnik Župa Konavle, da svi klubovi koji eventualno idu na neke turnire, da svoje utakmice ne odgađaju, nego odigraju unaprijed ili u tjednu iza. I to je se poštovalo 100%, tako da stvarno nismo imali praktično nikakvih zaostataka i to je za svaku pohvalu. Odaziv je maksimalan, djeca zaista uživaju, imamo iz godine u godinu da su te završnice zaista postale jako interesantne i za djecu i za roditelje, a posebno za nas koji smo unutra, mene kao instruktora, da vidimo te nove mlade snage, nove mlade nade koje nam uskoro dolaze u selekciji. Naravno, infrastruktura je jako, jako bitna. Svjedoci smo ovdje iza mojih leđa, sjećamo se što je bilo prije nekoliko godina, što je danas. Kudikamo je lakše igrati na pravoj podlozi nego na lošim terenima. Dobili smo u Metkoviću umjetnu travu, dobili smo u Konavlim unutru travu, dobit ćemo u Orebiću umjetnu travu. Znači, sa infrastrukturom, sa kvalitetnim trenerima, sve veći i veći broj djece će biti na igralištima. Osim momčadskog uspjeha, Du Talent je osvojio pehar za fair play, a njihov igrač proglašen je najboljim strijelcem. Zabio sam 54 gola i jako mi je drago što sam dobio. Stvarno mi je jako drago. Znači će mi ova nagrada. Evo, što se tiče momčadskog uspjeha, uspjeh, odnosno pobjeda, velika u finalu 7-1. Da, velika pobjeda i mi smo se čak jako iznenadili kad smo vidjeli rezultat 7-1, ali odlično smo odigrali, stvarno nemamo od ekipe svakan čas. Nemam im šta reći. Zika, zaka, zika, zaka!